Nakon što smo predstavili naslove iz Alfine biblioteke pod nazivom Dobra proza, danas idemo na publicistička izdanja koja možete pronaći s naslovom Duh vremena, čiji urednik također Božidar Petrač. Znamo kako svako vrijeme nosi svoje znakove i svoj pečat, a prošlost nam o duhu vremena govori kroz sjećanje koje oblikuje naš osobni i zajednički identitet. Sadašnjost je neraskidivo navezana na prošlo vrijeme, a prepoznati njezine znakove vremena i odgovoriti na izazove iznimna je životna povlastica. Biblioteka Duh vremena spaja prošlo i sadašnje. U ovim knjigama nalazimo fikciju i činjenice, događaje, osobe i pojave u svijetu otkrivanja i razumijevanja ljudskih korijena i sudbine. Kao izravni ili neizravni sudionici mnogih tema koje prožimaju ove knjige, otvara nam se kritički svijet koji je samo dokaz kulturne drame koja nas okružuje. Dva najistaknutija stručnjaka za istočnu Europu i sovjetska pitanja, Steven Kotkin i Jan Gross, s 20 godina odmaka, nanovo razmatraju slom komunizma u knjizi Necivilno društvo. U čvrstu sažetu i objektivnu analizu uključili su tri glavna primjera, istočnu Njemačku, Rumunjsku i Poljsku, kako bi objasnili što je komunističke režime dovelo do predaje u političkoj navali na banke. Sjedište katoličke crkve jedinstven je slučaj u svijetu. Što više njeguje tajnovitost, to više privlači pozornost, radoznalost i legende. Nakon dvogodišnjih istraživanja, Bernard Lecomte u knjizi Tajne Vatikana izlaže i razotkriva neke od njih, od odnosa crkve s drugim elementima društva do izbora pape Benedikta XVI. Medicina, kratka povijest, namijenjena je svima zainteresiranim za razvoj struke, o kojoj u velikoj mjeri ovisi naš život, njegovo trajanje i kakvoća. Ljudsko tijelo danas kirurzi operiraju s udaljenosti uz pomoć robotskih uređaja, organi se transplantiraju čudesnim postupcima, a funkcionalni se geni umeću u stanice. Građa knjige autora Franka Gonzalesa Cruzija leži na različitim disciplinama, a podsjeća nas na često zaboravljeni temelj medicine, univerzalnu humanost. Ilustrirana je autentičnim dokumentima. Knjiga Marka Grbe, Fizika nakon čuda 1905. otvara probleme koje postavlja fizika. Oni spadaju među najstarije, najosnovnije i najzanimljivije kojima se ljudski duh uopće pozabavio, što iz pobuda praktične potrebe, što iz čiste radosti istraživanja. A namjera je ove knjige upravo da premosti spomenuti jaz između informativnog štiva i znanstvene rasprave. Britki i ugledni odvjetnik i kolumnist Zvonimir Hodak poslije 5 godina objavljivanja tjednih eseja na mrežnim portalima pred nama je donio sjajnu knjigu, svoj prvijenac naziva Lijevom našom. Eseji pršte iznimno duhovitim i neopterećenim književničkim odrazom, prepuni su stvarnih činjenica, događaja, društvenih procesa te imena stvarnih osoba. Donosimo top naslove zadnjih mjesec dana knjižare Alfa. Irac s hrvatskom adresom, Paul O'Grady, nedavno je u Mostaru predstavio svoju knjigu Moj brod je Hrvatska i odmah zasijao na prvo mjesto. U novoj knjizi sa strašću govori o životu općenito, te što znači živjeti u Hrvatskoj iz perspektive jednog Irca. Profesor Robert Langdon iz popularnog Da Vincijevog koda ponovno rješava misterije. Tako je na drugom mjestu knjiga Porijeklo, Dan Browna, koja sučeljava kreacionizam i znanost. Na treće mjesto popeo se Haruki Murakami i godinama traženi naslov Norveška šuma. Bog je mlad, autora Pape Franje, dolazi na 4. mjesto. Svojim izvanrednim riječima Papa se zalaže da mladi naraštaji zauzmu središnje mjesto, naziva ih protagonistima opće povijesti. 5. je Djevojka u vlaku, autorice Paule Hawkins. U top 10 opet nalazimo Elifu Šafak i njezinih 40 pravila ljubavi. Ovaj mjesec dirljiva priča Frante Marića o spašavanju hercegovačke djece u knjizi Plaču li jeleni zauzela je 7. mjesto. 8. je Srpsko pravoslavlje i svetoslavlje autora biskupa Mile Bogovića. Knjiga pokazuje da odnose pravoslavaca i katolika na našem području ne opterećuju toliko vjerska pitanja koliko nacionalna i državna. Alkemičar Paola Coelha je 9. Ovoga puta 10 najprodavanijih naslova zatvara domaći povijesni roman Anite Martinac Od Franje do Franje.